spremni za Božju riječ, da vam Bog direktno progovori u vaša srca, bez obzira na čovjeka koji tu stoji i na njegove lapsuse, mane, mucanja i tako dalje. Oče nebeski, zahvaljamo ti za ovo vrijeme koje smo imali, da smo mogli pred tvojim licem pristupiti u slobodi. I sada otvaramo svoje srca da ti služiš nama kroz tvoju riječ, da tvoju riječ Duhom Svetim pošalješ na mjesta gdje trebamo novu svježinu od tebe, novo otkrivenje od tebe, riječ koja će nas pomaknuti korak napred. Hvala ti Isuse. Amen. Današnja tema je Jerihon sruši svoje utvrde. Pjevali smo i pjesmu prije Jerihonske zidine, neka padnu. Jerihon sruši svoje utvrde. Čitamo iz Biblije, Jošua 6. glava od 1 do 21. Jošua 6 od 1 do 21. A Jerihon... Ok, prije nego što počnem pročitati, zašto čitam ove priče iz Starog Zavjeta? Pa, sam apostol Pavao u Rimljanima 15.4 piše da uistinu što je nekoć napisano, nama je za pouku napisano da po postojanosti i utjesi pisama imamo nadu. I mnoge stvari koje čitamo iz Starog Zavjeta koje su opisane u narativnom obliku kao priča imaju duhovno značenje za nas danas. I te priče u Novom Zavjetu su na mnogim mjestima povezane. Na primjer, Jure je prošli put govorio o tome kako u Efežanima stoji poslanici, znači da je Bog pripremio djela da po njima živimo, kakva djela, ona koja je on unaprijed pripremio za nas. Ne bilo koja, nego Bog je unaprijed pripremio stvari po kojima mi trebamo živjeti. A u knjigi Jošua kaže Bogu, Bog Jošui, na koje god mjesto stupi tvoja noga, to mjesto ti dajem. Drugim riječima da je već pripremio njihove korake i oni samo trebaju ući u to. I, na primjer, u knjizi Jošue govori se o tome da izraelski narod treba ući u obećanu baštinu koju je Bog obećao već preko Mojsija unazad 500 godina, tu zemlju. U Novom Zavjetu, poslanici Efežanima, čitamo da mi imamo baštinu koju smo već naslijedili i u koju već imamo u nebeskim prostorijama. U knjizi Jošua govori se o bitkama koje Izraelci vode protiv neprijatelja tamo. U poslanici Efežanima se navodi duhovne bitke i ratovi koje mi imamo protiv duhovnih neprijatelja. Tako da su mnoge te stvari povezane i zato ćemo danas čitati iz Jošine knjige bitka o Jerihonu, što to znači za nas danas. Koje su to utvrde za nas danas koje trebamo rušiti. I danas ćemo obraditi samo prvi dio kao jedan introduction, uvod, a sljedeći put će biti kratka, ona će isto govoriti o nekim stvarima koji su preduvjet za bitku u Jerihon i onda ćemo nastaviti kako konkretno rušiti utvrde u našim životima. Može? Mora. Hoćeš, nećeš, mora. Ajmo čitati. Jošua 6. glava od 1.21. A Jerihon stajaše silno utvrđen i zatvoren pred sinovima Izraelovim. Nitko nije izlazio, niti je tko ulazio. Tada Jahve reče Jošui, evo, predajem ti u ruke Jerihon i kralja njegova s ratnicima. Svi vi ratnici, obiđite oko grada jedan put na dan. Tako činite 6 dana. A 7 svećenika neka nose pred kovčegom 7 truba od ovnujskih rogova. 7. dana obiđite 7 puta oko grada,
a svećenici neka trube u trublje. Pa kad otežući za trube u rog ovnojski, neka sav narod čim čuje glas trube, podigne silnu bojnu viku. I srušit će se gradski bedemi, a narod tada neka ulazi svaki odande gdje se nađe. I malo ćemo preskočiti, Jošua daje svojim ljudima upute što da rade i kako da rade. I kad su krenuli, znači naredi da Kovčeg Jahvin, čitamo od 11. stiha nadalje, Kovčeg Jahvin obiđe jednom oko grada da se vrate u tabor i ondje prenoće. Sutradan urani Jošua i svećenici ponesu Kovčeg Saveza. A sedam svećenika koji su nosili sedam truba od rogova ovnojskih pođu pred Kovčegom Jahvinim. Idući trubili su u trube, ratnici iđahu pred njima, a zalaznica neka pak za Kovčegom Jahvinim dok su trube odjekivale. Tako i drugog dana obiđu jednom oko grada pa se vrate natrag u tabor. Tako su činili šest dana. A sedmoga dana zorom ustanu i obiđu oko grada istim onakvim redom sedam puta. Samo su tog dana obišli oko grada sedam puta. Za sedmog obilaska snažno za trube svećenici u rogove, a Jošua reče narodu, kličite bojne poklike, jer vam je Jahve predao grad. Grad neka bude Herem Jahvi uklet i predan uništenju sa svim što je u njemu. Samo bludnica Rahaba neka ostane živa i svi koji budu sa njom u kući, jer je ona sakrila uhode koje smo poslali. A čuvajte se svega ukletog u gradu, da i sami ne budete prokleti što ste uzeli ukleto, jer biste time navukli prokletstvo na tabor i unesrećili ga. Zato sve srebro i zlato, sve bakreno i željezno posuđe neka bude posvećeno Jahvi i prohranjeno u riznicu. Tada povika narod i odjeknuše trube, kada se zaori glas truba i bojni povici naroda padoše bedemi i narod prodrije u grad, svatko odakle gdje se našao i osvojiše ga. I tada izvršiše kletvu noseći oštricom mača sve što bijaše u gradu, muško i žensko, staro i mlado, volove i ovce i magarat. Evo, do tuda ćemo čitati. Bitka o Jerihonu. Jošua i izraelski narod upravo su bili prešli Jordan i krenuli u obećanu zemlju. Ali tu zemlju je trebalo osvojiti. Nisu samo dobili na poklon, ok, lijepo, tu smo došli kod na godišnji odmor. Tu je zemlju trebalo osvojiti i pred njima se nalazi Jerihon kao prva prepreka, kao jaki, utvrđeni grad sa velikim zidinama koji je stajao baš na ulazu u obećanu zemlju i nisu mogli dalje. Jerihon, arheološka istraživanja su rađena, pronašli su iskopine i kažu da je Jerihon zapravo jedan od, meni je bilo zanimljivo istraživati, jedan od najstarijih gradova uopće u povijesti. Ne znam da ste to znali. Jedan od najstarijih u povijesti gradova Jerihon. I možda to nije povezano, ali meni je palo na pamet da u stvari i utvrde o kojima govorimo nisu nastale jučer. One mogu biti tako dugo u našim životima, možda već od djetinjstva kod nekih stvari, kod nekih slučajeva. Već od djetinjstva i one su tokom našeg života polako građene kao zidovi koji su se gradili s vremenom i došlo je do točke da je to utvrđeni grad. Šta su te utvrde u našem životu, to ćemo malo poslije. Ali Jerihon, znači, bio je utvrđeni grad ili utvrda gdje su vojnici unutar tih zidina bili zaštićeni. Znači, kad bi Izraelci ili bilo ko drugi htio osvojiti neki utvrđeni grad, a nije to bila bitka neprijatelj protiv vojska, ono, idemo i juriš pa udri mačevima,
kopljima, strijelama, pa ko pobjedi, pobjedi. Nego neko je trebao doći i naišao je na velike, ogromne zidine, a vojska neprijateljska je bila prilično sigurna unutar tih zidina. Jer sami zidovi su čuvali taj grad i čuvali tu vojsku. Slično tome su utvrde neprijatelj koji je dobro zaštićen iza zidina. I utvrde u našim životima nisu poput nekih drugih bitaka koje imamo. Dođe ti utvara po noći, sav si u strahu, u jezi i ti ga trebaš otjerati koristeći autoritet koji imaš kao Božje dijete. U ime Isusa Krista odlazi od mene. To nije taj. Ovaj neprijatelj je zaštićen iza zidina. Utvrde o kojima govorimo postoje kolektivne utvrde, ali mi ćemo se fokusirati na utvrde koje su individualne vrste, jer je to ključno vezano za naše živote. I kako pričamo o pozivu koji imamo, i ulazak u obećanu zemlju je na neki način za nas ulazak u puninu poziva koji Bog ima za nas. Jer izlazak iz Egipta i prolazak kroz Crveno more je simbol našega krštenja, a prelazak Jordana i ulazak u obećanu zemlju po meni je ulazak u puninu poziva koji Bog ima za nas. Jer Bog je tebe i mene stvorio sa određenom svrhom za ovo vrijeme, na ovom mjestu gdje si, gdje te pozvao, dao ti je određene darove, određene sposobnosti, ima plan za tvoj život koji se uklapa u njegov plan i on je namjeravao tebe i mene upotrijebiti za taj njegov plan. A nažalost, puno kršćana uopće ne uđe u svoj poziv ili ne otkriva svoj poziv i samo stoje izdaleka, žive svoj normalan kršćanski život, obavljaju stvari koje svaki vjernik obavlja, ali ne obavlja poziv koji ima Bog za njega. I on je poput nekoga koji stoji iza Jordana i gleda obećanu zemlju i možeš opisati sa svih strana kakva je ta obećana zemlja, znat sve o Bibliji, šta se govori, puno toga o Bogu možeš pričati, ali tvoj život ne odražava hod u Božjem pozivu. I zato taj Jerihon je smješten neslučajno upravo na ulazu u obećanu zemlju. I ja vam hoću reći jednu stvar. Pozicija te utvrde je na strateškom mjestu. To znači da nije tamo slučajno samo tako. Ono stoji na ulazu obećane zemlje. I slično u mom ili tvom životu može biti utvrda upravo na ulazu tamo gdje se nalazi naš poziv. Jer niti Sotoni ne smeta puno, on ne može spriječiti da tebe Bog spasi. On ne može tebi ukrasti tvoje spasenje, ali on se može i itekako potruditi da ti ne uđeš u puninu poziva. Jer dok ti samo sjediš i pasivan si i živiš tako kroz život, briga njega, ti nisi uopće opasno za njegovo kraljestvo. Ali čim ti počneš vršiti Božju volju, ideš Božjim putevima, ti si opasno za njegovo kraljestvo. I tu se onda podiže ta utvrda koja se nalazi ako je nisi riješio. Ste imali kad iskustvo, kad god želiš ozbiljno krenuti za Bogom, u ono što te Bog zove, napraviti neki važan korak u svom životu, kamo te Bog zove, da se odmah diže neki Jerihon koji te spriječava i vrati te nazad. Ili te zaplaši toliko, što ako ja napravim taj korak i ti kažeš bolje da ne, bolje da sam ja tu gdje jesam, da niti ne moram se suočiti sa takvim jakim neprijateljem. Ili čim kreneš, on te odmah tu zaustavi. Ne, stani ti tu. Nećeš ti nikud dalje. Reću vam jednu stvar, da kad god uzimamo Gospodnju večeru, kad god se vi
u tom trenutku odlučite da, iako ispunjavate uvjete, vi ostanete sjediti, na primjer, i ne želite uzeti gospodnju večeru, to je iz nekog konkretnog razloga. Razlog nije u Bogu da Bog te smatra nedostojnim ili Bog te ne želi da ti to uzmeš, da se ti približiš njemu, nego se digla neka utvrda u tebi koja ti kaže, a vidiš ti šta si ti napravio sinoć. Vidiš ti di si, šta je u tebi, kakve misli imaš, šta si napravio. I odmah ti kažeš bolje da sjedim. I to te udaljava od Boga, sprječava te da budeš bliži sa Bogom i bolje da ostanem sjediti nego da napravim taj korak. Sa vojne točke gledišta, Izrael ne smije proći mimo Jerihona i ići dalje. Vidi kako je veliki grad utvrđen. Majmo ga mi zaobići, nego da tu gubimo vrijeme. Jer u ono vrijeme, utvrđeni gradovi, nije bilo topova, artiljerije da bombardiraju iz aviona, da sruše te zidine. U ono vrijeme, ja mislim, nije bilo još niti opsadnih sprava koji su kasnije, na primjer, koristili Rimljani i drugi, kao katapulti i drugi oni opsadni ovnovi i tako dalje. I možda su, da su htjeli koristiti vojnu strategiju, morali bi Izraelci proći mjeseci i mjesece da se dobro pripreme za to. Da pripreme sve sprave ili da opkole grad i čekaju mjesecima da ovi izgladne i da budu prisiljeni izaći van. Vode su imali oni tamo, koliko ćeš, imali su izvor. Ili su mogli koristiti taktiku nasipavanja kamenja, recimo, da se popnu polako do visine zidina i onda da osvoje. Kao što su Rimljani osvojili u tvrdu Masadu, ako znate, koja je bila utvrđeni grad na vrhu brda. Ne možeš vojnik doći do toga da ne pogineš i oni su polako nasipavali nasip dok nisu mogli doći gore. Izraelci u to vrijeme nisu imali ništa od toga. Niti su imali vremena to raditi. I nisu sa vojne točke gledišta nikako smjeli zaobići neprijateljsku utvrdu, jer da su išli dalje u svoje druge mjesta, samo odjednom iza leđa, evo ti, neprijatelj kojeg si zaobišao. Samo te dočeka i te sredi iza leđa. U našem životu šta to znači? Da utvrda sa kojom se mi nismo pozabavili, utvrda koju mi nismo srušili i mislimo, ma, nema veze, idem ja dalje, krenem služiti Bogu, krenem ići za Bogom, pitanje trenutka kad će nas dočekati iza leđa i srediti. Jer svrha te utvrde je da ti ne uđeš u puninu tvog poziva. Ali dobra vijest je da je Bog za tebe i mene namijenio da mi te utvrde u našem životu srušimo. Da one tamo više ne budu. Da nas ne straše, da nas ne sprječavaju, da nas ne koče. Da mi idemo napred. Da uđemo u ono što nam Bog ima za nas. Bog je to namijenio za nas, on ima plan, on ima cilj sa nama i ako smo mi voljni surađivati sa njim, te utvrde u našem životu će biti srušene. Ne treba ništa komplicirano, ništa veliko. Jedan korak je dovoljan, ali značajan korak da se utvrde sruše. Ništa nije to teško. I ko na kraju krajeva voli i želi da bude stalno ko ono mali miš ili mala umiljata maca u klupi, ako je Bog za tebe namijenio da budeš lav, da grizeš, da ideš napred, da se ne bojiš nikoga, da poduzimaš korake i da se daš da te Bog upotrijebi. Je li neko zadovoljan da bude ono mala mrvica, a Bog za tebe ima velike stvari? Niko od nas. Ali mnoge te utvrde nas blokiraju i sprječavaju. Ja se sjećam jedna od mojih utvrda na početku mog kršćanskog života je da, pošto sam doživio jako teško rastavu mojih roditelja,
to me je bilo skresalo, srušilo, uništilo emocionalno. Moje utvrde koje sam izgradio u to vrijeme je bilo, ja ne želim više doživjeti, ja ne želim u životu takve povrede doživjeti. Ja ne želim doživjeti da mene neka osoba napusti kao žena, odbaci, prezre ili bilo šta, da doživim takvu potvrdu, i zato ja se neću nikome približavati. U stvari je to i prije nego što sam se obratio nastalo, ta utvrda gdje sam i mislio, ma ja ću samo mijenjati ženske, a s nekom se vezati, ne, jer čim se veže s nekim postoji mogućnost da budeš ranjen i odbačen, to neću. I Bog je imao plan za mene, Bog je imao ženu za mene, ali utvrda je mene sprečavala da ja uđem. Ja sam se morao pozabaviti s time, sa svojim tim strahovima i svojim tim preprekama koje sam imao da bi uopće bio spreman da zakoračim taj korak. I da nisam to napravio, ne bi nikad ušao u brak, jer bi me uvijek taj strah kočio korak naprijed, korak naprijed, korak naprijed. Kako utvrde funkcioniraju? I na kraju krajeva, šta su te utvrde, šta je taj Jerihon u tvom i mom životu? Je li to neki ponos, egocentričnost, tjeskobne brige, osjećaj manje vrijednosti, neka ovisnost, neki strah, individualizam, nešto drugo? Prije više godina služio sam jednoj osobi čije se stanje toliko zakompliciralo da je ta osoba došla u teške probleme. I već sam jedno rekao, znači kad uvijek spominjam ovakve primjere iz korektnosti, nikad se to ne radi o nikome od vas tu. I trudim se da uopće vi nemate pojma o kome je riječ, jer uopće to nije bitno. Bitna je ilustracija, ne sama osoba. Okay? Služio sam toj osobi i nalazili smo se pa preko 10 puta. I svaki put ja sam, kad smo se našli, razgovarali smo, služio sam joj u riječi, u molitvi, i ja sam bio hrabran, jednu po jednu stvar smo rješavali. To je bilo ko zamršeno klupko koje nisi znao di počinje, di završava taj čvor, i to je trebalo odmrsiti jednu po jednu stvar. Pardon. I svaki put jednu stvar smo odmrsili i napredak je bio, ja sam bio ohrabren i sretan. Sljedeći put isto tako. I osoba je stvarno napredovala, ali sve do točke dok nismo došli do jednog mjesta, i to je bilo u stvari ključ problema. Kad sam ja dotaknuo to mjesto, pa to je bilo kao da si dirno osinje gnjezdo. Diro ko osinje gnjezdo ili pčelinje gnjezdo, čačkali kad štapom. Šta ste osjetili? Ljubav, radost, mir, plodove Duha Svetoga. Strpljenje. Ja sam bježao kod me petom po nogama i nisam bio brži od tih osa koje su me stigle, napale, nabole, nabile, jaukao sam i nikad više nisam htio čačkao dalje. Toga čačkneš neko mjesto koje je odjednom osinje gnjezdo. I kad sam ja došao do te točke sa tom osobom, na to mjesto, to je bilo kao da sam osinje gnjezdo diro. To odjednom na mene takvi napadi, a sve je bilo super, wow, kako Bog djeluje, super, ja blag, miran, ljubazan uvijek, i odjednom, znači nikakvu ružnu riječ, ništa, odjednom takvi napadi na mene, takve argumentacije, ma šta ti ovo, ma kako to ovo, ma ne može to tako, pa ovo, pa ono, odjednom toliki argumenti, tolike konstrukcije, rečenica, napadi, ja sam vidio šta je sad ovo, šta se sad tu diglo odjednom, tolika buka oko toga, pa čekaj, ovo je korak kao jedan od onih ostalih. Ali to se dešava kad dirneš u nešto što je utvrda. Jedno je kad si dotaknuo, na primjer, neki grijeh i osoba prizna, pokaje se, primi oproštenje i ide dalje. Haleluja. Jedna je stvar kad neko ima neku laž u koju vjeruje i samo treba čuti istinu,
I wow, nisam ni znao, o super, sad znam stvarno istinu, znam kako je to i o hvala da me je Bog oslobodio sa istinom. Ono. Ali ovo je, ono, što god da si rekao činjenicu, istinu konkretno, to su bile takvi napadi kontra toga. Mene to podsjeća na apostola Pavla kad je, kaže Galaćanima, zar sam vam postao neprijatelj iznoseći vam istinu? Wow. Oni su bili u nekom stanju, čak kaže, ko vas je začarao, u kako ste to stanje došli, ko vas je začarao da ste sada, prije ste dobro krenuli, sad ste došli tu i kaže im istinu i odjednom oni njega napadaju. Zar sam vam postao neprijatelj iznoseći vam istinu? To je kad diraš osinje gnjezda, ono. Ti kažeš istinu, ali takvi napadi idu protiv toga, zato što je iza te utvrde, iza tih zidina je neprijatelj koji je zaštićen. Ti dirnaš utvrdu, ali neprijatelj iza tih utvrda puca. Neprijatelj koji je zaštićen u osobi iza tih zidina i koji komotno može šaptati u um riječi, rečenice, argumente, šta god ćeš i osoba ni ne kuži i samo onda izlazi iz usta protiv tebe. Tako funkcioniraju utvrde. Ajmo pogledat mjesto u Novom Zavjetu gdje se govori o utvrdama. 2. Korinčanima 10:3-6. Jer iako živimo u tijelu, ne vojujemo po tijelu. Ta oružje našeg vojevanja nije tjelesno, nego božanski snažno za rušenje čega? Utvrda. Obaramo mudrovanja i svaku oholost koja se podiže protiv spoznanja Boga i zarobljujemo svaki um na pokornost Kristu i spremni smo kazniti svaku nepokornost čim bude savršena vaša pokornost. Puno stvari je ovdje rečeno. I ja ću kratko proći te stvari. Ovdje riječ rušenje utvrda, riječ ova utvrda je jedino mjesto u Novom Zavjetu gdje se ta riječ spominje. U vezi rušenja utvrda u Novom Zavjetu nemate puno mjesta koje biste mogli uzeti, povezati i razraditi i vidjeti o čemu se tu sve radi. Ovo je jedino mjesto gdje se direktno govori o rušenju utvrda i iako je puno toga kazano, ako prođemo samo letimično i ne idemo precizno istraživati što tu točno kaže, onda možemo u tim našim borbama protiv utvrda svašta primjenjivati što nam padne na pamet, a što nije rečeno točno u Bibliji. Ja sam o toj temi dosta istraživao, slušao sam dosta propovjedi, poučavanja, pročitao knjige, imam neke knjige u vezi te teme i mogu vam reći da nijedno od toga me nije zadovoljilo u tom smislu da kažem wow, to je točno to. Puno njih su rekli puno dobrih stvari u vezi te teme, ali nije mi bilo kompletno i nije mi bilo dovoljno precizno. Jer sam vidio da se koriste neke stvari koje nije tako baš rečeno. I zato je ovo čisto moje istraživanje ove teme iz Biblije i vidit ćemo ovaj put i sljedeći put još više kako, znači, rušiti te utvrde. Ok, jedna od stvari koje je rečeno u ovom stihu da je naša borba protiv utvrda je duhovna borba, to nije tjelesna borba, mi se ne borimo protiv ljudi. Borba protiv utvrda nije borba protiv ljudi. Protiv ljudi najčešće bude, na primjer, kad su svađe u pitanju. Što ste bliži sa nekim, da li suprug sa suprugom ili sa djecom ili prijatelji međusobno, to svađe mogu biti žešće i bolnije. I svađa sama po sebi nije ništa loše, niti ništa problem. Hej, ja imam ovo mišljenje, hej, ja imam ovo mišljenje, ja mislim ovako da napravimo, čekaj, ja mislim trebamo napraviti ovako i ovako i ovako. I svađa zdrava i normalna je u stvari rasprava. Ovako ili onako, što će biti, što je ispravno, što je krivo, što će treba napraviti, rasprava čista,
svako ima pravo na svoje mišljenje, ajmo ga iznijeti i vidjeti i svađamo se ili prepiremo u miru, ali svađa ima negativnu konotaciju jer u stvari uključuje one i negativne emocije i povrede i teške riječi izgovorene i neprijateljstva. I upravo najveće povrede iz tih svađa proizađu zato što se borimo protiv utvrda na tjelesan način. Kad sad pođimo sa tvoje točke gledišta, ne sa one tuđe. Kad ti kažeš neki argument, na primjer, i osoba kaže ne, to nije tako, ja to ne vjerujem. I ti kažeš opet, ali čekaj, šta ne vidiš da je to tako, šta ne vidiš ovo. Ali osoba druga može imati utvrdu u glavi da koliko god ti pokažeš istinu, pokažeš činjenicu, daš svjetlo, ne želi to čuti, nego mora biti po svome. Mora biti kako ja hoću, kako sam zamislio, kako ja želim. I zato to bude jako teško jer je utvrda ili u meni ili u toj osobi i onda mi iz točke tih utvrda prepiremo se jedan sa drugima i nanosimo teške riječi i povrede. I ako si samo svjestan toga kad shvatiš da dođe do točke takve teške prepirke, svađe, sjeti se samo, ej, možda je sad utvrda u pitanju i nije na meni da se borim na tjelesan način protiv toga, jer povrijedim osobu, povrijedit ću teško osobu, jer mislim da je to problem u osobi, nije u osobi. Duhovna borba je u pitanju, koja se rješava duhovnim oružjem na duhovan način. Ok, druga stvar koja kaže je da oružje našeg vojevanja nije tjelesno, ono je božanski jako za rušenje utvrda. Utvrde se trebaju srušiti, a mi imamo oružje koje je božanski jako. Šta to znači? Šta tekst ne kaže ovdje? Tekst ne kaže koje je to oružje za rušenje utvrda, je li tako? Gledamo precizno što tekst kaže. Kaže da mi imamo to oružje, ali ovaj tekst ne kaže koje je to oružje. I pošto nam ne daje jasno do znanja koje je to oružje za rušenje tih utvrda, onda nama na pamet pada sve moguće duhovno oružje koje mi kao kršćani znamo, koje nam je Bog dao, kao na primjer molitva, post, Božja riječ kao mač, upotreba duhovnog autoriteta da zapovjediš u ime Isusa Krista odlazi od mene ili od ovamo ili od onamo, upotreba duhovnog autoriteta, na primjer, da se sruše te utvrde. I to sam čuo isto. I vidio sam da ne funkcionira ono. Rušim tu utvrdu u ime Isusa Krista. Ne funkcionira. Jer to je oružje koje nama napada na pamet, da mi imamo autoritet nad neprijateljem. I oružje koje mislimo da treba u tom obliku borbe koristiti, a tekst to ne kaže. Proklamiranje i tako dalje. Imamo više oružja na raspolaganju, ali ovaj tekst nam ne kaže na koji način i koje oružje tu se koristi. To ćemo vidjeti kasnije u drugom dijelu, kako rušiti te utvrde, ok? Sljedeća stvar što ovaj tekst kaže je šta su u stvari te utvrde. Što mi obaramo? Obaramo što? Mudrovanja i svaku oholost. Mudrovanja i svaku oholost. Kad samo čitaš mudrovanja, mislio bi, to je neki kao pametnjaković koji samo nešto mudruje, filozofira. Ali u stvari, zato je tu bogatstvo istraživanja Biblije, da vidiš šta ta je riječ u originalu i što ona znači. U grčkom originalu to je riječ logizomai, mudrovanja logizomai, odakle potječe nam riječ logika, a označava, može označavati logične misli, argumenti, obrazloženja s kojima ta određena osoba nastoji učvrstiti i utvrditi svoje mišljenje, stavove i braniti ga od onoga
koji je protivnik u razgovorima, na primjer, suparnik. Još jednom, mudrovanja ili utvrde su misli, argumenti, obrazloženja na kojima osoba nastoji utvrditi svoje mišljenje i braniti ga od svog protivnika. To su logične konstrukcije u ljudskim umovima, misli, stavovi koji izgledaju kao točni, istiniti, ali u osnovi su bazirani na nekoj laži. Ali mi to ne mislimo, mi smo uvjereni da je to tako. Kad imamo utvrdu, to je tako jer ja tako mislim i ne možeš mi ništa reći. I ti mi kažeš argument, ali a ne, ja odmah kažem kontrargument. Da je bar kontrargument, to je lijepo, ajmo razgovarati argumentima da vidimo šta je. Argument je činjenica, činjenica ima, je povezana sa istinom, ajmo vidjeti što je točno, šta je na svjetlu, ali to ide ovako. Pa, evo, nedavno opet sa jednom osobom sam pričao i dogovaramo se i sada napravit ćemo to i to, planiramo unaprijed. E, kad je došao dan kad treba napraviti taj korak, osoba se uplašila i onda je počela razmišljati u sebi. I onda meni argumentirati, znaš šta, ja ipak to ne bi, jer A, B, C i D. Jer je problem ovaj, problem B i problem C. Ja kažem, ok, dobro, ajde da vidimo. Ako je taj problem, da vidimo da li ima rješenja. Za ovaj problem A, aha, evo ti rješenje. Za problem B, evo ti još jedna solucija. Za problem C, i tu imamo izlaz, znači riješili smo te prepreke. I mislim, ok, ako smo riješili prepreke, osoba sad kaže, o, super, ajmo onda. A ne, ako... Taj argument više nije postojao, sad je odjednom nastao sljedeći argument, ali zbog ovoga i onoga ja neću. Ja gledam ono, ili koji god argument ti nađeš da ta osoba uvijek je utvrđena u svom mišljenju da u stvari ne želi ići u to. I šta god ti kažu, znači koji god razlog osoba rekla, to ne stoji. Ti mu možeš pobiti taj razlog, možeš mu reći istinu, ali on i dalje ne po svome. I suočavaš se sa utvrdom i ne možeš dalje od toga. Druga riječ, mudrovanja i oholost. Oholost je vezana za ponos, za uznositost. Kad smo mi sebe uzvisimo iznad drugih, ma mi smo pametniji, mi znamo bolje, moje mišljenje je bolje od tvog mišljenja, ja tako smatram, ti možeš kako ćeš, to je moj stav, to je moje mišljenje i to sam ja. I stavljam sebe iznad svog sugovornika i ne može mi ništa taj čovjek objasniti onda. Jer uvijek je moje mišljenje važnije. To je uznositost, to u originalu ta riječ i označava one koji se uznosi gore. I kad god imate doticaj, na primjer, sa tvrdoglavošću, možete to povezati sa utvrdom, bez puno argumentiranja. Tvrdoglavost nije isto što i samouvjerenost. Tvrdoglavost nije isto što i čvrstoća u postupanju. Ono, trebamo biti čvrsti i nepokolebljivi, da nas ne pomuti svaki vjetar nauke. Jedan kaže ovako, a dobro, sad tako. Jedan kaže ovako, ok. Kako god kaže, tako se mi okrećemo kao da nemamo kičmu i nemamo svoje mišljenje, kao da nemamo svoj zdrav razum. Trebaš čvrsto stajati na uvjerenju koje imaš. Ali tvrdoglavo znači, ne, šta god mi ti kažeš, ja ne slušam, ne čujem, bit će po mome, tako je kako ja mislim i gotovo. I tu možeš povezati da je to vezano sa utvrdom. Mi se na taj način uzdižemo iznad drugoga i logičnu konstrukciju smo si u glavi napravili, to je tako, i zidove smo si izgradili. Sljedeća stvar koja u ovom tekstu kaže, da se diže protiv spoznanja Boga. Utvrde se podižu protiv spoznanja Boga. Svaki put kad
Bog planira za tebe da ti ga upoznaš dublje, da ga upoznaš više, da upoznaš ga na novi način, da upoznaš veće stvari sa njim, u hodu sa njim, utvrda se diže i ne. Ti tu sjedni i nećeš ti dalje. I nema utvrda ništa protiv da ti znaš puno teorije o Bogu i o Bibliji i kako stvari trebaju biti. Možeš imati svu teoriju, ali spoznanje Boga dolazi od osobnog poznavanja njega. I što je on u tom životu kad hodaš sa njim? Nove stvari, nove izazovi, wow. Gle, prije nisam ovo znao, sad znam ovo. Bog me u ovoj nevolji čuva, štiti. Bog me dao pobjedu i u ovoj stvari. Nego sjediš u stolici i znaš sve o svemu teoriju. Jer utvrda te sprječava da imaš prava iskustva sa Bogom. Sljedeća stvar koja ovaj tekst govori, da zarobljavamo svaki um na pokornost Kristu i spremni smo kazniti svaku nepokornost čim bude savršena vaša pokornost. Ove dvije rečenice ili ove dvije stvari u ovoj jednoj rečenici daju nam neke naznake kako se pozabaviti duhovnim utvrdama, a to ćemo idući put. Jer ako bi išao to sada razrađivati, bi ušao u ovu drugu temu, sljedeću, pa ćemo to ostaviti, to ćemo se vratiti na nju. Ok. Duhovne utvrde su, da rezimiram na kraju, možda izgrađene u našem, još od našeg djetinjstva. Kao malo dijete si bio možda odbačen od roditelja ili od drugih i doživio si duboku ranu i ta odbačenost je izgrađena u tvom životu kao jedna utvrda koja stoji tu u tvom životu i ne da ti da ideš dalje i napred. Jer svaki put kad bih htio zakoračiti napred dalje, odmah bi se javilo, a vidi, onaj me odbacio, onaj me krivo pogledao i opet bi me vratilo na točku gdje sam bio nazad i nikako da idem napred zbog utvrde koja se zove odbačenost. Koju treba srušiti. Ili neke traume su se dogodile u djetinjstvu. Neka nezgoda, neka nesreća, neki traumatični događaj koji se duboko zacrta u tebe i sprečavate dalje da ideš. Kao na primjer rastava mojih roditelja u mom slučaju je htjela mene spriječiti da ja uđem u blagoslov braka koji Bog ima. I možda neke stvari su se dogodile u vašem životu koje vas blokiraju. Kad znaš di si, šta Bog ima za tebe, možda se i uplašiš šta sve Bog ima za tebe. I bojiš se ići napred jer šta ako bude to ili to. Ta utvrda te straši i plaši kao veliki utvrđeni grad pred ulazak u obećanu zemlju. Ali dobra vijest je da Bog hoće da te utvrde srušimo. I srušit ćemo ih ako surađujemo sa Bogom. Amen, se kaže. Da vas naučim kako se kaže amen, znači neka bude. Amen. Moj još ovako za kraj. Jošo je poslao dvoje uhoda da izvide Jerihon. I sjetite se prije ulaska, prvi put kad su trebali ući, poslali su 12 uhoda ili špijuna ili izvidnicu da izvide kako je teritorij tamo kad se vrate da znaju sa čime se pozabave. Ovo dvoje uhoda kad su otišli i vidjeli kakav je grad, kakva je vojska tamo kad su se vratili, nije imalo nikakve veze sa strategijom koju je Bog imao za osvajanje tog grada. Nikakve. Šta god su oni rekli, koliki je neprijatelj tamo, koliki su debeli zidovi, koliko je ovo, koliko je ono, šta trebamo napraviti, nikakve veze sa pobjedom i strategijom. Prvo su slali 12 uhoda
koji kad su se vratili, 10 njih su rekli ajmo, dvoje ih je reklo ajmo, 10 je reklo ne, nemojmo, ne možemo mi tamo osvojiti. Veliki su neprijatelji, bojimo ih se, preveliki su za nas. I to se dešava i Bog lijepo razjašnjava to u gdje u knjizi ponovljenog zakona da je poslao 12 uhoda zato što su oni to htjeli. Oni su tražili da ajmo poslati uhode. Bog nije imao to u planu. Jer Bog za bitke koje su pred tobom i predamnom, njemu uopće nije bitno. Ti ne moraš znati šta sve tebe čeka i koja je sve snaga neprijatelja i koliki su debeli zidovi. Jer on ima svoj plan kako će da to sruši. Ne treba ti izvidnica da znaš šta te sve čeka. Trebaš samo osluškiti, ej Bože, koja je to strategija? O toj strategiji koju je Bog objavio Jošu ćemo sljedeći put. Moraš čuti točnu strategiju kako pobijediti određenu utvrdu. I čim imaš 12 uhoda, odmah gledaj tu, ova dvojica koliko god su bili hrabri, ajmo, 10 ih je nadglasalo. I kaže tekst da su ubili srčanost u svima nama. Većina je nadglasala manjinu. I zato vam tako glasanje u Božjem kraljestvu ne vrijedi. Ono, tu nema demokracije, nema ono ko je za, ko je protiv, hoćemo ići naprijed, ko je za, ko je protiv, pa ko se boji će glasati protiv, ko je hrabar će glasati za, to nema. Trebamo slušati što Bog ima za nas i što On želi, što On hoće. I zato je sada Jošua pametan, malo je mudri nego prije, ne šalje 12 uhoda, ajmo biti fair, korektni politički, pa iz svakog plemena da budemo ravnopravno zastupljeni, iz svakog plemena odaberite po jednog. Tako ćemo biti politički korektni prema svima. Niko neće od plemena biti zastupljen. Jošu je sad naučio, šalje samo dvojicu, ne znamo ni od koji. Šalje samo dvojicu, jer u najgorem slučaju, ako je jedan za, drugi protiv, ok, on će odlučiti, ajmo, nećemo, ćemo vidjeti šta ćemo napraviti. Poanta ovoga je da kad ti prolaziš kroz tvoje bitke i kad se ti trebaš suočiti sa svojim utvrdama i svojim jerihonima, nemoj dijeliti to svima na svav glas. Svi moraju znati šta prolaziš. Svi na Facebook, na Twitter, na Instagram, na sve društvene mreže si objavio kako ti je teško i šta te sačeka i dobijaš 100 komentara, 100 savjeta od dobrih, od dobronamjernih, od zlonamjernih, od lijepih, od ovih drugih manje lijepih, od bliskih ljudi, od nebliskih ljudi. 100 savjeta dobiješ, trebaš ovo, nemoj ovo, nemoj ti ići, ajde, i samo se zbuniš još više i još veća maneštra u glavi. Ono. Te najbitnije bitke koje imaš podijeli sa dvoje, troje povjerljivih ljudi, koji znaš da će te moći saslušati, koji znaš da će moći biti ko ovo dvoje uhoda. Ej, znam, ovaj neprijatelj funkcionira ovako, trebamo ovako, ova je strategija, ajmo tražiti Boga, možemo mi to. Dvoje ljudi, jer na kraju ako te i dvoje ljudi, ako ti jedan kaže za, drugi protiv, barem nećeš biti nadglasan od većine. Ono. Ne znam ako ste imali, ja sam radio takve greške, kad sam imao neku stvar, ja bi podijelio ovome, onome, ono, nema problema, ja sam hoću biti otvoren, transparentan sa ljudima, podijelim te stvari i onda dobim 100 savjeta. Ono. I samo mi je još veća zbunjenost u glavi. Ono. Šta sada? Ono? Ovi kaže, idi, ovi kaže, nemoj ići. Ovi kaže, to ti je dobro, ovi kaže, to ti je loše. Tu ti je opasno, završit ćeš ko ja, loše, ne, idi, to ti je super. Ono. Šta više onda napraviti? Ono? Šta više poslužiš? Veća maneštra. Ono. Dvojici ili trojici povjerljivih ljudi podijeli koji će ti moći pomoći u toj bitki. Nemoj na sav glas. I krećemo sljedeći put. Urušenje jerihonskih zidina. Ćemo vidjeti koji su preduvjeti bili za njih da mogu pobijediti. Na koji način rušiti utvrde u našem životu, kakve trebaju biti strategije. Jer to nije neprijatelj koji samo ideš, ispališ strijelu i on je gotov. Izvadiš mač, Bože riječi, i riješio si ga. To nije običan grijeh gdje trebaš samo se pokajati, priznati i riješena stvar.
To je utvrda iza koje stoji neprijatelj koji je dobro čuvan zidinama. Zidine su izgrađene na jedan određeni način. Ne možeš neprijatelja ni dotaći dok ne riješiš prvo zidine. I onda neprijatelja ćeš lako srediti, izbaciti. Kad riješiš zidine. Kako riješiti zidine, kako rušiti? Gledajte u sljedećoj epizodi.